Ako imate bilo koji token koji je napravljen na Cardanovom blockchainu, vjerujem da će vas ova tema jako zanimati i zato vas pozivam da ostanete. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Temena, koji ste naravno, vjerujem, već pretplaćeni. Hvala vam najljepša. Međutim, prije nego što krenemo u kardanove tokene jednu jako zanimljivu temu, želim vas naravno sve pozvati u Zadar 7.9. na najveći kripto parti ikad napravljen na ovim prostorima. Dva koncerta u toku jedne večeri. Ovaj puta, za razliku od prošli puta, bilo je brutalno. Stotine i stotine ljudi. Ovaj puta smo uzeli još veći prostor. Dolazi još više ljudi. Cijeli program je puta dva. Program na X2 i bit će nevjerojatno ulaznice, već sada možete nabaviti i prodaju se vrhunski dolje preko linka u opisu ovog videa i sve vas od srca pozivam na jedno veliko, veliko druženje u Zadru, 7.9. druženje koje će se prepričavati. Stignete se na vrijeme organizirati i svima vam želim dobrodošlicu. A sada ćemo pričati kratko, objavili su danas na na svojim službenim stranicama dopunili su roadmap i ako slučajno imate bilo koji token napravljen na kardanovom blockchainu, od sada ćete ga moći kako stvari stoje držati na tangem novčaniku. Ovdje samog, na mom desnom ramenu pogledajte, kardano tokeni. Kardano tokeni uskoro će svi se moći stavljati na tangem novčanike. Znam da svi već posjedujete tangem novčanike. Ako ne posjedujete, ok, imate dolje 10% popust u cijeli, u cijeli svijet dostavljaju ako koristite kod kripto teme preko linka u opisu dobit ćete 10% popusta pri naružbi tangem novčanika. Međutim, svi vi koji ste pitali za mnoge projekte koji su napravljeni na Kardanu, svi, svi oni od sada će se moći stavljati na na tangem noćanik i to je svakako, to je svakako napokon velika vijez, zato jer napokon će i mene ljudi prestati svaki dan pitati kad će, kad će, kad će, kad će. Eto ljudi, bilo je kratko, sad provjerite što ima novog na portalu, pogledajte naša još neka tu videa koja ste u zaostacima na kanalu i mi se vidimo večeras u 8.30 u live streamu za Jumbo članove.